pozdrav, zahvaljujem se na odazivu na ovu našu tiskovnu konferenciju koja je tema osiguravanje sredstava za besplatan školski materijal potreban vukovarskim osnovnoškolcima. Projekt koji provodimo već čitav niz godina, poglavito 2019. kako smo postali osnivači nad osnovnim školama u gradu, preuzeli osnivačka prava od županije Vukovara i pametnim, mudrim citatima i izrekama gdje nam je motiv prema gradu Vukovaru, a jednako tako i sve druge materijale, dakle od radnih bilježnica, likovnih mapa, povijesnih zemljopisnih atlasa, kutije za 26.346 eura, a to su samo neki od zapravo programa, projekata koje osiguravamo, ne znamo će učitivno da je ostati. Evo, proćanim će onda više i ostalim programima i sada dakle sve što je usmjereno u vukovarskoj mladosti. Evo, toliko. Zahvaljujem gradonačelniku, koje izvolite pročelniče. Ušli u školsku godinu i kako bi roditeljima olakšali ovo vrijeme kada inflacija raste i kada su troškovi sve veći. Pa ću ja spomenuti da provodimo i projekte pomoćnika u nastavi za koje izdvojimo oko 200.000 eura. Zatim imamo projekte poput prehrane, školske sheme, mednog dana, nekih 450.000 eura. Andrić, to je još dodatnih 160.000 eura. Kada uzmemo da za redovito djelovanje škola od energenata, prijevoza, produženog boravka, tekućeg investicijskog održavanja,